Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vrijeme je za emisiju Domovini vjerni. Emisiju o hrvatskim braniteljima i njihovim životima prije, za vrijeme i poslije Domovinskog rata. U ovo tjednoj emisiji za vas smo pripremili sljedeće priče. Završena zimska boćarska liga u organizaciji Udruge za šport i rekreaciju Veteran 91. U gostima hrvatski branitelj Petar Bajan. Obilježena 32. obljetnica utemeljenja specijalne jedinice policije OSA. U obrani domovine od samih početaka bio je moj današnji gost. Prošao je sva ratišta i 5 puta bio je ranjavan. Njegova posebna specijalnost bila je uništavanje tenkova, pa nije ni čudo da su brojni uspjesi hrvatske vojske vezane upravo uz njega. Bio je zapovjednik jedinice postrojbe 2. gardijske brigade Oružanih snaga Republike Hrvatske, a njegovo ime je Petar Bajan. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo, gospodine Bajan, 90. godina, bili ste mladić koji je imao 19 godina. Tako je. Kako to da ste se odlučili u tim godinama ići u obranu domovine? Znači, 5. mjesecu 90. došao sam iz JNA i predsjednik Tuđman je raspisao poziv za prve hrvatske redarstvenike. Jer malo ljudi znao da je predsjednik Tuđman bio predsjednik predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske i jedine snage s kojima je on tada mogao zapovjedati je bilo MUP, policijske snage. Ali u to vrijeme moramo znati da u policijskim snagama u MUP-u negdje oko 70% su činili Srbi, nek smo mi 85% hrvatski narod, ali u MUP-u policijske snage su bile, a 20%, 30% su bili Hrvati i ostali. I u tom periodu, poznavajući povijest, rekao sam da je sad vrijeme dobiti Hrvatsku, sad ili nikad. I ja sam se javio dobrovoljno, priko HDZ-a okupljali se popisi, organizirano je bilo, to se mora istaknuti, i negdje už krajem 6. mjeseca sam se došao organiziran autobus i došli smo u Zagreb na liječnički pregled. Došli smo u popodnevnim satima na policijsku akademiju gdje smo prespavali i ujutro rano smo otišli na komisiju na sistematski pregled u Šaringradskoj ulici. I nakon jedno mjesec dana stiga je popis koji je prošao liječnički i ostalo. Donosili smo 2 milicajca iz Knina, 2 Srbina i to pri zadrugom, kako smo zvali, sad Dućan. Evo li, tu vam je popis ko se treba javiti na redarstvenike u Zagreb. Ja pogledam spisak i vidim da sam na popisu i 4.8.90. Javljam se na Policijsku akademiju i 5.8. službeno počinje tečaj za prvog hrvatskog redarstvenika. Već 17.8. pobunjeni Srbi u Kninu proglašuju balvan revoluciju i SAO krajinu odcjepljenja od Republike Hrvatske. Kako je onda izgledao vaš ratni put? Znači, 90. Znači, tad su naše snage već 17. na balvan revoluciju krenuli su jedni da bi išli iz Lučkoga sa helikopterima, sa autobusima, a jedan dio je čuvao vitalne objekte u gradu Zagrebu. I znate kako je zaustavljeno, JNA se tad već umišala. I MIG-ovi su presjeli helikoptere koje su prizemljili u Ogulinu, a ovi sa autobusima morali se vratiti u Zagreb. I nastaje status quo. Već, znači, početkom 1.10. Morali smo, mi prvi redarstvenici, morali smo, zadnji smo, napustiti Policijsku akademiju, jer je bio pritisak, jer tad nastajala redovna škola đaka koji su bili upisani kao policajci. Pa 90% mogu reći policajaca iz tog tečaja je otišlo u policijske postaje po Republici Hrvatskoj zbog promjene nacionalne stanja. A ja sam s jednom grupom na čelu Darkom Rukavnom otišli smo u Rakitje. Mi smo prvi ušli u tu bazu i osnovala jedinica za posebne zadatke. Jedinica je znači od 1.10. do 14.5.1991. ili 15.5.1991. se formira Zbor narodne garde. Jedinica je bila u obliku samostalnog bataljona, bojne, i ona svoj pun sastav osniva se, tek popunjava, znači 4 satnije, pješačke i sva zapojništvo sa 5.11.1990.
To je bila jedina postrojba koja je imala štitinje predsjednika Republike, vitalnih objekata, televizije i prva dva radiona, prvi i drugi program Hrvatskog radiona. Ne računajući uz Lučko, Lučko je bilo posebno, oni su bili za protuterorizam i ostalo, ali mi smo bili fizički za osiguranje. Znači, u to vrijeme jedinica za zadatke Rakit je štitila sve važne osobe u Republici Hrvatskoj. Već ljudi zaboravljaju. Mi prvo imamo već intervenciju u Pakracu, gdje se prvi put već Srbi bune i zauzmanje policijske postaje u Pakracu u 12. mjesecu. Tu se mirno razilazi, ali 15.1. JNA, kad prijeti da će biti vojni udar, mi smo rasmješteni po gradu Zagrebu i bili spremni za uličnu borbu u slučaju izlaska vojske i tenkova iz Maršalke tada, sadašnje Koracije, i čuvanje predsjednika i svih vitalnih dijelova u centru grada. Na sreću, do toga nije došlo i mi se povlačimo u bazu, ali moramo reći da smo morali često napuštati bazu, jer nas je često, svaku noć su nalećivali gazele, helikopteri sa Plesa i bojali smo se da bi oni nas mogli reketirati, da je bilo puno žrtava. Tako da smo mi morali često napuštati Rakitje. Vi ste sudjelovali u bitki za Novi Farkašić. Zašto je ta bitka izuzetno važna za našu povijest? Padom Petrinje, padom Viduševca. Neprijateljske snage izlazu na desnu obalu rijeke Kupe. Ja sam ranjen u Petrinji 2.9. I koliko sam god ranjen, napustio sam bolnicu jer smo ljudi zvali, tako je bilo stanje. I bio sam u, gore u Pokupskome, dobio zadaću da štitim izvlačenje naših snaga padom Viduševca i da ne bi neprijateljske snage prišle ili nije srušen most u Pokupskome i osiguravam taj most. I bili smo gore par dana, to je početak 10. mjeseca, i došli su dečki da nas zamijene iz prve brigade. Im dobijamo smjenu i odlazimo gore u selo, se zove Opatija. I nažalost nismo tamo počeli ručati, pokupio nas je više civilni bacač i tu smo imali dosta ranjenika, teški. Cijela Banovna gori, to je takav metež, a Farkašić je cijeli bio u plamenu, sve van gorlo. I mi smo bili u tom Nebojanu, ja velim Šafarić, Ivice, velim Ivice, našta. Sad je nas ovdje puno nabijeno, ako poklopi topništvo, bit će puno žrtava. Ajde ti otiđi sa par izviđača u Farkašić, vidi šta ima dole. Kad smo došli u Farkašić, to je bila noć, to stoka gori, daj otpuštaj krave iz podruma, to sve gori, to je bio strahota, leševa, svega, od ne ljudi, već u stoke koje su, oni su ubijali, sve redom. Tamo je bio u selu jedan rovokopač. Ja pitam, da li ko zna ovo voziti, javi se Ivica Mužić, veli ja znam, i nekako na struju on njega upali i veli šta treba, nije našta, ajde ti kopaj kanal okolo sela, rove da se mi utvrdimo. I tako smo se mi utvrđivali jedno 10-15 dana. Oni su nas svakodnevno tukli topništu, Weberima, haubicama, minobacačima, non stop. Ali dobro, mi smo na to navikli. Ja sam bio i zapovjednik, i dostavljač, i sve. Imali smo jedno vozilo, mnogima je to sad bi bilo nepojmljivo. Ja sam se pod kišom granata naučio voziti, ja nisam znao ni voziti. Jedan me mješta naučio na brzinu voziti auto, jer ja njemu kažem, gledajte, ako neko mi od vojnika dva odu po hranu, one odu preko još u kafić, pa i nema cijeli dan, nemam pomutnju, to je tako bilo. Trebamo reći kako je bilo na terenu. Ja velim, osim ću ja biti i dostavljač i hrane i toga kobnog 18. oni su tukli i ja odlazim po hranu i mene zove Šafarić Ivica, Pero, tuku sve više. Ja njom velim, Ivice, povuci ljude sa položaja, samo ostavi osmatrače da se sklonu, a ja se vraćam odmah. I ja sam se odmah vratio i dolazim u prvu kuću i ja velim, Ivice, našta, ajde daj ovo ljudima, nek idu jesti da se i ostalo. I ja velim se da, ajmo bele. Granate padaju, mi igramo bele. Jedno sat vremena, ja njemu kažem, Ivice, ti osjetiš da više se ne puca. I ja velim trk na kraj sela
i zauzmite položaje, sad će biti napad. I stvarno, on je stigao do kraja, zauzeli. Na njih je navalio tenkovi, transporteri, pješaštvo, topništvo. To je grmilo sve. A to je udaljenost negdje kilometar, selo, prilike, možda više, manje tu. I on meni dolazi, nekako se dovlači do mene, veli Pero, uništeni tenkova naprijed. Mrtvi svega, shvaćaš me. Ne možemo više, da li se povlačimo? Ja ga pitam Ivice, koliko je poginulo? Niko nije ni poginuo ni ranjen. Javni, nema povlačenja dok bar pola ne pogine. Nema povlačenja, a pojačanja ti neću dati, jer sad će biti napad od Petrinje na mene. Jer oni su to i očekivali, da ću mi sve snage dati dolje i da oni nas zatvore. Nedugo za pola sata isti napad kreće na nas od Petrinje, od Mokrica, i mi uspijemo isto taj napad zaustaviti, razbiti i sve. Time je zapravo i obranjena država cijela, to jest Zagreb i... S tom bitkom je obranjena glavni grad i došlo je na cijeloj Banovini preokreta. Jer oni su u tom planu imali, koje sam ja govorio cijelo vrijeme na sastancima, oni su imali zapovjed da dovedu Zagreb u polukruženje. Od 18.10.1991. niti milimetra oni više na Banovini nisu zauzeli. Već su samo išle kontra ofanzive. Nažalost, već smo došli do kraja, no pitat ću vas pitanje vezano za udrugu. Možete nam kratko reći samo čime se udruga bave i koji su vam najvažniji projekti i s kojim se problemima susrećete? Znači, završetkom rata 2003. mi smo osnovali udrugu jedinice za posebne namjene Rakitje. Bavimo se najviše pomoć našom članstvu, pogotovo sve ljudi su sve stari, sve bolesni. Pomažemo zajednici. Na projektima javljali smo se na projekte za Zaželi, pronađi me. Mi smo jedina rijetka udruga, mi imamo u dom Tigrovat, naš objekat, gdje mi primamo sve branitelje iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koji dolazu na preglede u grad Zagreb sa svojim obiteljima i mi im pomažemo odvoziti po bolnicama. Smješta imaju badave, tri obroka kod nas imaju badave. To nam je glavna zadaća. Pogotovo preko ovih projekata psihosocijalno osnaživanje, vrtlarstvo, povrtlarstvo, pčelarstvo. Mi imamo sve sekcije koje se te bavimo. I veliki dio branitelja smo makli, što smo ono rekli, od gostione, od šanka. Sve naši izleti se vode, ne su samo branitelji, već obitelji, žene, djeca. To je tako druženje. Samo šta je problem nama nastaje? Najveći problem nastaje projekti koji kratko traju. I ljudi tamo kad se uhodaju, skupe, završi projekat. I mene je strah, a pogotovo svi smo stariji. Djeca isto se odrastaju, razilaze. Novi projekt kad dođe, dođemo nakon 6 mjeseci do godinu dana, ponovo je teško ljude motivirati, ponovo i sakupiti. Veliki projekti. Zašto braniteljski se ne javljaju i ostalo? Branitelji nemaju 10% većina sredstava, rijetki imaju, da bi zatvorili projekt. Dalje, mi smo, evo, moram to reći, diskriminirani braniteljske udruge s prema civilnim udrugama. Ima projekt preko nacionalne zaklade, institucionalna podrška, to je pogotovo primamo mlade koji nam pomažu, koji su pismeni informatički, pisanje izvješća i tako dalje. Mi smo betonirani. Znači, nama na 3 godine braniteljske udruge mi možemo na maksimum doći do 20.000 eura, dok civilne udruge za isti projekat dobijaju 120.000 eura. I oni mogu više zaposliti, više svega. Pa sad vi vidite koja je razlika, koja je diskriminan. Hrvatski branitelji, civilne udruge. I evo što za kraj samo želite poručiti našim gledateljima, ali i drugim braniteljima? Pa svim drugim braniteljima. Braniteljima nama je svaki dan dobrodošao. Branitelji su sve stari, sve bolesni. Nažalost, branitelji mladi umiru. 51-2 godine braniteljima je prosjek ostalo. Da se što više druže, da se izađu iz kuće. Mi smo, naša su vrata u Rakiti svim braniteljima širom otvorena. Grada Zagreba i cijele Republike Hrvatske.
Evo s ovom otvorenom porukom zatvorit ćemo današnji intervju. Hvala vam na vašem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Udruga koja čuva uspomenu na specijalnu jedinicu policije RIS Kutina obilježila je 32 godine od osnutka te specijalne jedinice. Važno je istaknuti da je riječ o jedinici koja je osnovana u Kutini, ali koja je svoje vodove osim u tom gradu imala još u Ivanićgradu, Garešnici te Novskoj. 32. obljetnicu RIS-ova pratila je naša Maja Lacković-Šalković. Ožujka 1991. godine u Kutini je osnovana specijalna jedinica policije RIS. Na počecima je imala 100 pripadnika, 1995. godine uoči operacije Oluja 200. Gotovo da nije bilo ratišta u Hrvatsku na kojem nije bilo RIS-ova, a njih osmero na tim je ratištima nažalost izgubilo svoj život. Udruga koja čuva uspomenu na tu legendarnu jedinicu obilježila je 32. obljetnicu od osnivanja RIS-ova. Danas je veliki dan za jedinicu RIS Kutina koja je osnovana prije 32 godine. Veliko je to odmak od vremena toga. Kroz jedinicu je prošlo preko 500 specijalaca. Jedinica je izdala monografiju u kojoj je opisan častan ratan put i ovim putem pozdravljam sve pripadnike specijalne policije RIS gdje bili, a poginulima i umrlima laka hrvatska gruda. Radi se o tome da smo mi jako ponosni na ovaj dan iz jednog vrlo jednostavnog razloga, što je jedinica osnovana, što su ljudi pristupili njoj, što je jedinica bila elitna hrvatska postrojba i što su RIS-ovi kroz svoj domovinski rat ili ratni put, kako ga mi zovemo, iskazali požrtvovnost, domoljublje. I zahvaljujemo Bogu što smo imali najmanje poginulih i ranjenih. Ovogodišnja obljetnica RIS-ova započela je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća. Prvo su vijenci položeni i svijeće zapaljene kod spomenika ispred Kutinske policijske postaje, a nakon toga i kod križa s krunicom na Kutinskom groblju. Vijence su položili i svijeće zapalili, među ostalima, predstavnici Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva unutarnjih poslova, predstavnici Sisačko-moslavačke županije, zamjenik župana Mihael Jurić i predsjednik županijske skupštine Mato Fofić, kao i predstavnici udruge specijalne jedinice policije RIS. Specijalna postrojba koja je dala ogroman doprinos u obrani domovine od same naše Slavonije do Dubrovnika, do Banovine, ličkih ratišta, svuda su naši RIS-ovi prošli i branili domovinu. Tada maltene nije vojske ni postojalo. Hrvatska policija je bila ta koja je branila domovinu na početku. Pripadnici specijalne policije su bili oni momci koji su bili stvarno najspremniji, odnosno koje se biralo od onih branitelja, odnosno onih dragovoljaca koji su htjeli pristupiti takvoj postrojbi. Ono što danas radimo, danas kad obilježavamo te dane, bitno je i takako jer treba nešto ovim našim mladima ostaviti. Ono što mi danas kao Sisačko-moslavačka županija radimo je to da njegujemo tajno sjećanje na žrtvu i ogroman doprinos svih naših hrvatskih branitelja, pa u ovom slučaju i RIS-ova iz Kutine, na način da potpomažemo sve aktivnosti i sve manifestacije koje se organiziraju, sve aktivnosti u smislu predavanja, proučavanja i govorenja istine o Domovinskom ratu, jer tko će bolje pričati o Domovinskom ratu ako ne baš ti najveći hrvatski heroji, hrvatski branitelji, živi svjedoci povijesti. Naši mladi moraju znati da domovina nije se desila onako samo od sebe, nego da domovina je stvorena na krvlju hrvatskih branitelja. U sklopu ovogodišnje obljetnice osnivanja Kutinskih RIS-ova organizirana je i tribina na temu Branitelji jučer, danas i sutra. O braniteljima jučer govorio je profesor povijesti Domagoj Štefančić iz Hrvatskog memorijalnog dokumentacijskog centra, koji se osvrnuo na ratni put RIS-ova budući da je on jedan od autora monografije Kutinskih RIS-ova. O braniteljima danas govorio je tajnik Kutinske udruge specijalne jedinice policije RIS Davor Šoštarić. On se osvrnuo na aktivnosti koje udruga provodila u proteklih godinu dana. Naglasak će biti na našem EU projektu Sportom i prirodom protiv stresa. To je projekt namijenjen području pogođenom potresom za savladavanje stresa
kao posljedica potresa i sve što je proizašlo iz njega, namijenjen je djeci i mladima. Projekt je vrijednosti 468.003 kune i 28 lipa. Na obljetnici osnutka specijalne jedinice policije Riso braniteljima sutra govorili su predstavnici Braniteljskog centra za društveni razvoj. Ja ću govoriti o prilikama koje branitelji imaju za financiranje svojih aktivnosti i svojih projekata iz europskih fondova. Branitelji, dakle, imaju mogućnosti, cilj kroz razne politike socijalne Europske unije je uključiti branitelje u društvo kroz razne projekte, kroz razne aktivnosti koje su financirane, čak u dobrom dijelu i 100% financirane iz fondova Europske unije. Tih mogućnosti je bilo i do sada. Sada ulazimo u novo financijsko razdoblje, dakle novi operativni programi i tek se očekuju natječaji koji će biti u sljedećem 7-godišnjem razdoblju za braniteljske udruge. O braniteljima sutra govorili su i predstavnici tematske mreže branitelji, koji su rekli nešto više o društvenom poduzetništvu te što ono donosi u budućnosti. Recimo kako je novogodišnjoj obljetnici osnivanja Risova njezina kutinska podružnica potpisala i sporazum o pristupanju udruge braniteljskoj mreži. Braniteljska mreža zapravo je asocijacija braniteljskih udruga na državnoj razini, a kutinska podružnica Risova bit će 26. članica te mreže. Udruga specijalne jedinice policije RIS tako je različitim aktivnostima obilježila još jednu obljetnicu osnutka legendarnih Risova. U organizaciji Udruge za šport i rekreaciju Veteran 91. održana je zimska boćarska liga. Na turniru je sudjelovalo 20 ekipa, a pobjedu je odnijela ekipa Marko Livaja. Ovaj projekt dio je psihosocijalne rehabilitacije hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. A koliko se branitelja odazvalo i zašto je boćanje zdravo, saznajte u minutama koje slijede. U više od 200 utakmica sudjelovalo je 20 ekipa, a samo su 4 najbolje završile u završnici Zimske boćarske lige u organizaciji Udruge za šport i rekreaciju Veteran 91. Ovaj hvalevrijedan projekt održava se već tradicionalno 5. godinu zaredom. Svake godine ona nam započne početkom 11. mjeseca i traje evo do 3. mjeseca, to je svake godine tako. 5 mjeseci hrvatski branitelji su aktivni i taj program se provodi na tjednoj bazi, znači oni igraju utorkom, petkom i nedjeljom. Znači 3 dana u tjednu igraju, tako da je to stvarno jedna, velim, kontinuirana priča. Zimska boćarska liga dio je projekta psihosocijalne rehabilitacije hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. Psihološki aspekt je vrlo važan jer znamo da posttraumatski stresni poremećaj ima transgeneracijski učinak. Znači, djeluje i na obitelj, na supruge, na djecu i tako dalje. Iako se uz hrvatske branitelje često veže i pojam posttraumatski stresni poremećaj, prema studijima od njega boluje puno više osoba iz opće populacije zbog raznih utjecaja poput gubitka voljene osobe, gubitka posla, požara, poplave ili potresa. Stoga je rekreacija jedan od važnih faktora očuvanja zdravlja. Boćari za branitelje ima veliku važnost zato što su tijekom cijele godine aktivni kako u svojim klubovima, tako i u natjecanju u zimskoj ligi. Znači, mi u Zagrebu imamo boćarske dvorane, imamo velebnu dvoranu Boćarski dom koja se nalazi u jednom cvjetnom naselju i druge dvorane i čak otvorene terene. Imamo dosta klubova, organizirani smo klubove u kojima se nalazi i starija i mlađa populacija i braniteljska populacija. Normalna aktivnost kao sport je vrlo važna u našem svim životu. Druženje, zabava i rekreacija pokretačka su snaga ljubitelja boćanja, a velika zainteresiranost za zimsku boćarsku ligu je i u redovima hrvatskih branitelja. Od 20 ekipa koje su mogle imati nije određen broj članova. Mislim da je 2/3, složio bi se sigurno, 2/3 hrvatskih branitelja. Osim što ovaj turnir okuplja hrvatske branitelje, on okuplja i djecu hrvatskih branitelja, ali i sve one koji su zainteresirani za ovaj najtrofejniji sport u hrvatskoj povijesti. Boćanje je za sve, znači za sve, za malu djecu, za žene, za starije, za srednje godine, za sve, svu populaciju. Zašto? Zbog toga što nije naporno,
ne iziskuje prevelike investicije da bi morali kupovati razne opreme i tako dalje. I druga stvar, na zrakoslov. A na turniru je sudjelovao i zajedno sa svojom ekipom osvojio srebrnu medalju i predsjednik Boćarskog saveza grada Zagreba, Denis Kapural. Turnir je bio zahtjevan, kažem vam, mi smo sad igrali u finalu baš u ekipi gdje imate tri prvoligaška igrača iz Hrvatske lige i među njima svjetskog prvaka. Znači, mi smo se borili koliko smo mogli, naravno bolje je pobjedio. S tim smo naravno zadovoljni. Turnir je posvećen poginulim hrvatskim braniteljima. Ovogodišnji slavljenici Zimske lige u Boćanju je ekipa Marko Livaja, a posebna priznanja uručena su slikaru Filipu Josipu, predsjedniku Boćarskog saveza grada Zagreba, Denisu Kapuralu i hrvatskom branitelju iz Ploća, Mladenu Kežiću. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovoj tjednoj emisiji Domovini vjerni. Emisiji posvećenoj hrvatskim braniteljima, onima koji su bili tu za našu zemlju kada ih je najviše trebala. Do idućeg tjedna i novih priča, lijep pozdrav!